Marija Kohn bila je jedna od najnagrađivanijih hrvatskih glumica. Tijekom svoje iznimno bogate karijere, koja je potrajala više od 40 godina, ostvarila je nebrojeno mnogo filmskih, kazališnih i televizijskih uloga. Komemoracija je bila prilika za prisjetiti se ove velike glumice. Pamtit ću je po svemu lijepom, a najviše njena ta vrsta humora je bila savršena. Eto, imala je duha do zadnjeg momenta. Rekla je: nemojte, molim vas, plakati. Nemojte plakati kad umre, nego se smijite. Zahvaljujem prvenstveno DU TV-u, koji je jedina postaja TV koja je dala obavijest o smrti. Apsolutno nitko nije više. Jako puno zahvaljujem DU TV-u. Kohn je dala veliki doprinos dubrovačkim ljetnim igrama na kojima je djelovala od 1954. do 2010. ostvarivši niz antologijskih maestralnih uloga. Svim naraštajima glumačkog svijeta i kazališnog svijeta bila je posebna, jedinstvena, vrlo svoja. Išla je nekim svojim putem i svojim stazama i ostala dosljedna sebi do kraja i zaista osjećamo veliko poštovanje prema njoj. Marija Kohn se nikada nije oprostila od glume, a svojim je radom zadužila hrvatsko glumište.